prekovremenih izbora za Dubrovčane i koji su njegovi idući potezi. Pitamo još uvijek dubrovačkog gradonačelnika, gospodina Andra Vlahušića. Dobra vam večer. Dobro večer vama i gledateljima Hrvatske televizije. Dakle, što ćete napraviti i očekujete li prijevremene izbore? Pa ja očekujem prijevremene izbore, mislim da je to najbolje rješenje za grad Dubrovnik politički, a što se tiče života, najlošije rješenje za Dubrovčane i za sve zaposlenice u gradskim upravama, tvrtkama, jer sa novim izborima grad ulazi bez proračuna. Eto, to je proračun koji je nominalno po izvanjku vlasti nikada daleko najveći u Republici Hrvatskoj, 2,5 puta veći od Splita, 3 puta veći od Osijeka, 20% veći od Zagreba. Jedini proračun koji znamo koji raste po realnoj osnovi, nakon svih zakonskih mjera, tako ja mislim da su dobre, da se gradovi trebaju posvetiti više sebi, ali očito postoje brojni gradski vijećnici koji misle da obilje nije dobro i da trebamo biti siromašni. A to će trebati u predvornoj kampanji objasniti građanima grada. Ja ću još jedan put sazvati sjednicu gradskog vijeća, da sutra dan, bez obzira što se događa, netko ne može reći da mu nije pruženo vrijeme. Hvala vam što ste bili naš gost, mi se vraćamo u studiju.